Udruženje roditelji organizuje u subotu humanitarnu, kako su je nazvali, žurkoteku, kojom obilježavaju drugi rođendan igračkoteke i razmenog centra. Ulaznica je igračka ili knjiga. Program počinje u 12 sati. Detalje o tome ima Lepa Žuljić. Lepa, dobro jutro, dobrodošli. Dobro jutro i hvala na pozivu. Kako je zamišljen program? Mi ćemo u subotu, znači 23. sata od 12 do 14 sati, obilježiti drugu godinu igračkoteke i razvojnog centra, ali i zajedno sa roditeljima i djecom proslaviti novogodišnje praznike. Ta dva sata smo organizovali bogat program za djecu. Tu će biti kreativne radionice igračkoteke, bit će animatori, zabavljatori, Žarko Žabac. Imaćemo maskote, ali također bit će i Deda Mraz. Tako da kroz dvosatni program ćemo zajedno sa drugarima igrati, veseliti se, radovati se praznicima. Opet s druge strane ćemo organizovati, ona će imati jedan humanitarni karakter, što znači da će roditelji i djeca moći da kupe slatkiše, neki napitak, također novogodišnje ukrase, a sve donacije koje skupimo tog dana će ići u stvari za igračkoteku i razvojni centar, to jest pomoći će nam da kupimo nove igračke, da obnovimo biblioteku igračaka, ali također se pripremimo da i naredne godine organizujemo radionice. To su i ukrasi iz cik-cak radionice, je li tako? Jeste. Mi smo bili vrijedni pa smo već dva mjeseca zajedno kroz projekat koji radimo sa Zavodom za zapošljavanje, u stvari kroz njihovu obuku napravili nakit. Znači to je sve ručno rađen nakit koji smo mi odradili i spremili tako da će to biti izloženo i svi roditelji će moći da kupe neki od tih nakita za svoje jelke ili za ukras u kući. To je jako lijepo. Igračkoteka i razvojni centar rade od 2015. od decembra, ako se ne varam. Gdje ste u odnosu na tada? Mi smo u decembru 2015. otvorili, negdje u 23. je bio čak, i 2016. odmah posle praznika počeli da radimo. Rezultati nam negdje najbolje govore gdje smo sada, a za ove dvije godine su 264 radionice organizovane. Trenutno je 1500 izdatih igračaka, preko 3000 razduženih, tako imamo više od 300 korisnika biblioteke igračaka. A ono na što smo posebno ponosni jeste naš program podrške pri učenju. Djeca koja dolazi iz socijalno ugroženih porodica su učila kod nas vrijedno preko 100 djece i imamo preko 1500 časova. Uvijek kažemo, i to je važno i sada naglasiti i za ovaj drugi rođendan, igračkoteka radi zahvaljujući velikom broju volontera. Preko njih 100 su radili radionice u našem razvojnom centru, a više od 80 volontera je učilo sa djecom. Taj centar zaista radi zahvaljujući svima nama. Mi smo negdje počeli naša ideja i zajedno smo sa svim roditeljima, velikim brojem škola, institucija, radili na tome da ove dvije godine imamo zaista velike rezultate, ali kažem negdje i sada možemo reći na ovaj drugi rođendan da posebno zahvalno zadugujemo velikom broju roditelja i ljudi koji su vidjeli značaj toga i svakog dana rade i svake nedelje se tamo dešavaju zaista lijepe stvari. A šta ste sve učili sa njima? Sa djecom iz socijalno ugroženih porodica smo radili podršku pri savladavanju školskog gradiva. Tako da smo radili neke predmete zajedno sa volonterima, su oni učili one predmete koji im idu teže u školi. Neke stvari koje možda nisu savladali u školi. Što se tiče razvojnog centra i radionica, kada kažem 264 radionice, u stvari mislim na edukativne i kreativne radionice. Tako da je tu bio različiti broj radionica koje su radili drugi roditelji, profesori, nastavnici, određene škole koje rade. Tako da zaista veliki broj ljudi koji negdje smo se trudili da u stvari razvojni centar ima svoju svrhu. To je da djecu edukujemo, da budemo kreativni, da učimo kroz igru i da pomognemo onim drugarima kojima recimo ide neki predmet teže. Tako da smo se trudili da cijeli koncept razvojnog centra bude obrazovno-edukativni, a u stvari da to sve radimo kroz igru, kroz zabavu, da djeca vole da dolaze u taj centar. A sigurno dolaze u velikom broju. Zanima me i kako funkcioniše igračkoteka za one koji možda ne znaju. Kako se iznajmljuje igračka? Igračkoteka funkcioniše tako što je potrebno da bar prvog puta dođe roditelj zajedno sa djetetom, sa dokumentom, ličnom kartom. Najčešće upišemo, imamo evidenciju o roditelju i može iznajmiti igračke. Neko pravilo je da se za jednu mogu iznajmiti tri igračke i izaberu. Uglavnom, igračke su edukativne igračke
iznajme, ponesu kući na korišćenje 14 dana, onda vrate, uzmu druge ili mogu da produže ako već je neka zanimljiva knjiga. Često se dešava da iznajme lektire, pa im je možda potrebno duže vremena. Tako da u suštini isto kao što se iznajmljuju knjige u biblioteci knjiga, samo što su ovog puta i igračke i knjige. A zašto je važno da se igramo? Negdje kroz igru se u stvari razvijamo. Djeca se najviše razvijaju u tim prvim godinama kada se igraju. I kada igra ima, kada učenje ima smisla, koje je samo kroz igru i kroz zabavu. Tako da je negdje cijeli razvojni centar, a od ove godine smo u stvari krenuli sa novim radionicama, radionicama za rani razvoj za najmlađe, gdje učimo sa djecom, igramo se od 1 do 3 godine. Jako je važno da oni vole da rade to što serviramo, da tako kažem, ili organizujemo, a opet s druge strane se trudimo da sve što rade u stvari pođu kući tako što su nešto novo naučili, tako što su se družili i što su se zabavili. Tu su naravno i kreativne radionice koje oni mnogo vole i cijeli naš decembar mjesec je bio u stvari, negdje smo se odlučili da sve budu kreativne radionice vezane za praznike. Međutim, svaki rad sa djecom, bio on kreativan, edukativan, bila igra, daje rezultate, uvijek oni nešto nauče. A šta je cilj za 2018? Ono što ćemo definitivno nastaviti, to je da igračkoteka radi, sada ću reći još bolje možda nego ove 2 godine, jer negdje želim uvijek da idemo naprijed. Međutim, postoji još jedna za nas vrlo lijepa novina. Često i mi sami sebi kažemo i roditelji nam prigovaraju da je razvojni centar samo u Podgorici, da je teško drugoj djeci da koriste takav centar. Tako da smo ove godine odlučili i 2018. godini ćemo vjerojatno otvoriti razvojni centar u Nikšiću. Zahvaljujući osnovnoj školi Luka Simonović, mi smo dobili prostor na korištenje, tako da ćemo sad početkom ove godine urediti taj prostor i Nikšićani, njihovi roditelji i djeca će imati centar koji će funkcionisati po istim principima kao što funkcioniše u Podgorici. Nećemo stati, mi želimo da što više djece uključimo. Mi smo udruženje koje djeluje na cijelu Crnu Goru, tako da vjerujem da krećemo sa Nikšićem, ali ja se nadam da će ovaj centar imati više gradova. Poziv za sve one koji su u Nikšiću da donesu neku igračku knjigu, sve će dobro doći, ili tako? Tako. Ili da pomognu u sređivanju. I to je jako značajno. Tako je. Mi ćemo već posle praznika krenuti malo aktivnije da se bavimo sređivanjem. Tu će biti, isto kao što smo ovu igračkoteku radili, bit će više radova koje ćemo morati da završimo, onda opremanje, onda igračke i nadam se da to neće trajati dugo, da će se isto tako pomoći veliki broj i roditelja i institucija kao što je to bilo u Podgorici, da ćemo to brzo završiti i negdje je naš cilj da i taj razvojni centar otvorimo u 2018. godini. Jer sve je to za dobro djece, tako da dobrodošli su svi. Tako. Hvala mnogo na gostovanju i čestitam vam. Hvala i vama.